Osim blizine trgovine, povoljne cijene su ono što najviše privlači potrošače. A više od 40% kupaca uopće ne ide u dućan, ako proizvod koji žele kupiti nije na akciji. Podaci su ovo najnovijeg istraživanja. Oglasili su se i trgovci, a u lov na cijene otišao je i naš Marko Šiklić. Svaki dan počinje listajući kataloge u potrazi za akcijama. Kupuje strogo prema popisu, a namirnice na sniženju često diktiraju i ono što će kuhati. Nisam tip koji, ne znam, vikendom obavi kupovinu, pa to je to, nego, ne znam, poslije posla, pa vidim što je na akciji, onda dobim ideju za ručak. Znam čak uzeti, recimo, ne znam, meso pred kraj istek roka, dan, dva, ali znam da ću to danas napraviti za ručak, pa okej. Okay. Na ovaj način na mjesec uštedi do 150 eura, jer nerijetko se dogodi da je razlika od trgovine do trgovine u cijeni istog proizvoda i do 50%. Jučer recimo mi sve krva nazvala i rekla je da je vidjela tajice, sistem tajice, 11 eura. I otišla u drugi dućan, kupila ih je za 5 eura. Koliko se može uštedjeti na akcijama i sami smo provjerili. U košaru smo stavili 50 istih proizvoda, od kruha i mlijeka do konzervi i praška. Da smo ih kupili u jednoj trgovini po redovnoj cijeni, ukupan račun bio bi 240 eura. Međutim, ove iste proizvode u raznim trgovinama na akcijama može se kupiti za 143 eura. Ne kupujem na akcijama, znači kupujem onak kako dođem po potrebi. To je to. Bez obzira koliko košta? Bez obzira, tako da ja to ne pratim. Isplati se, može se naći na akcijama dobra cijena za kavu, za meso, za potrepštine, za higijenu. I koliko to bude u prosjeku jeftinije? Pa u prosjeku, pa može se i do 50-100 eura mjesečno ušparat. Ne? Osim blizine trgovine, povoljne cijene su ono što najviše privlači kupce, a slično razmišljaju i budući potrošači, generacija Z. Međutim, što se tiče odabira samog prehrambenog proizvoda, prvo što znamo da su cijenama vrlo osjetljivi, ali drugi najvažniji kriterij, to je njih više od 70% izjavilo da im je jako bitno da je proizvod domaći. Trendovi se mijenjaju. Velike vikend kupnje hrvatski je kupac zamijenio s više manjih, a svaki treći potrošeni euro odlazi nam na hranu. Zbog visokih cijena u trgovinama reagirao i ministar poljoprivrede i optužio trgovce za kartel i dogovaranje. Odgovor nije trebalo dugo čekati. Trgovci uvjeravaju, ima nas puno na tržištu i dogovora oko cijena nema. Što znači da je tržište kod nas ima dosta igrača i da tu nema govora o bilo kakvom kartelu, bilo kakvom dogovoru cijena. Imamo domaćih, imamo stranih trgovaca, tako da je tu bilo kakav dogovor, ja bih rekao, čak i praktički nemoguć. Znači nema dogovaranja? Nema. Nema ni akcija kakve kupci priželjkuju, jer cijene pojedinih artikala nerijetko budu snižene samo nekoliko centi. A najveći praznik popusta samo što nije.